Dobar dan, poštovani gledatelji. Eto nas u Lokalnom. Ovo je dakle prvo ovo tjedno Lokalno. Još nas jedno čeka u četvrtak. A teme kojima ćemo se baviti su uvođenje eura i malo obrazovanja. Dakle, vodim vas danas u gimnaziju Petra Preradovića u Viroviticu. Ostanite s nama. A sada ćemo saznati što je s temperaturama. Trebate li se i dalje čuvati sunca? Dakle, prognoza vremena u rubrici Informativno u kojoj saznajemo i ostale servisne informacije. Vrlo ozbiljna tema nas čeka u nastavku. Hrvatska je ušla u eurozonu. Od 1. siječnja imat ćemo euro kao valutu. Mnogi se toga plaše, mnogi se pitaju gdje ćemo, kamo ćemo, kako će to biti. A dvojne cijene na trgovinama, dakle na policama trgovina, morat će biti izražene od 5. rujna, dakle još malo nas čeka i to, a vjerujem da ste upoznati s tim da već imamo negdje dvojne cijene. Dakle, priča je euro, odnosno ulazak eura u Lijepu našu. Ako bi mi mogao više o tome reći, ako ne redoviti profesor, dakle na veleučilištu u Virovitici, čovjek koji je inače prodekan za poslove i financije veleučilišta, doktor znanosti Damir Ribić. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, hvala lijepo na pozivu. Puno sam ja tu sad pitanja postavila, dakle za početak ne znam jesam li uopće dobro konstatirala da se građani plaše malo tog eura. Iako svi volimo eure, sad ne znam... Svi volimo eure, da, postoji određeni strah, naravno, u javnosti. Ono što je rečeno, Hrvatska ulazi u eurozonu tek sa 1.1.2023. godine. Ovo što je sada, znači, prethodi u ovih nekoliko mjeseci do nove godine su u stvari sve nekakve pripremne radnje koje bi trebali kulminirati ulaskom, znači, u eurozonu od 1.1.2023. godine. Uh-huh. Evo, čuli smo neki dan štampano je puno tona novih kovanica u eurima i to je nešto što možda nekako je strano građanima, s obzirom da svi smo imali novčanice i nije bilo ispod 5 eura. Sad ćemo malo morati nešto i na cente i kako ćemo to prihvatiti? Pa ja se nadam da ćemo prihvatiti jednostavno, neko teže, naravno neko lakše, međutim nije to sad neka strana valuta koja nije bila u opticaju već kod nas. Veliki broj proizvoda već se izražava u eurima,
Tako da mislim da su kod nas građani u dovoljnoj mjeri naviknuti već na taj odnos eura i kuna. Tako da ne bi trebalo biti nekakvih značajnijih problema oko te same prilagodbe. Naravno, neki će biti oko samog preračuna, tečaja, poimanja u stvari, zato što nešto smo plaćali sad 7,5 kuna, sad to košta 1 euro. Znači, ako nešto date 100 eura, nije isto što je 750, znači ono čini se, pa samo 100 nečega košta, biti će puno manje, što u biti nije tako. Evo, tako da jedino to bi trebalo izazvati nekakve značajnije probleme. Dobro, kroz našu povijest imali smo promjena već i inflacije i valuta i svega. Hrvatski se narod brzo navikne na promjene, ali svakako evo, treba ih pripremiti, upravo zato i ovo naše današnje druženje. Inače, vi ste napravili jedno malo istraživanje kako će ulazak eura u Hrvatsku utjecati na poduzetnike, ali naravno da ću vas pitati i kako će na obične građane utjecati. Evo, za početak građane, oni su mi nekako prvi broj jedan. Da, pa evo, ono što nam slijedi sad u ovih nekoliko mjeseci je od 5. rujna, znači tvrtke imaju obvezu iskazivanja, dvojnog iskazivanja cijena, znači cijena mora biti jasno vidljiva, znači i u kunama i u eurima, znači po tečaju koji je određen, taj znači tečaj 7,53450 za kuna za 1 euro. To je jasno određen tečaj i dvojno iskazivanje. I stalno će biti takav. I stalno će biti takav tečaj. Znači od sad pa nadalje nema više promjena. Znači to je u zakonu uneseno, tako da neće biti promjene oko toga. Od 5. rujna ćete moći vidjeti, svi građani će moći vidjeti dvojno iskazane cijene. U nekoliko zadnjih dana u medijima se pojavili, trgovački lanci su već krenuli neki s time. Čisto da pokažu eto, transparentnost i da neće biti povećavanja cijena i da neće biti nekakvog zaokruživanja na nekakve druge iznose mimo tog tečaja koji je određen. Znači od 5. rujna kreće dvojno iskazivanje cijena i to dvojno iskazivanje cijena traje tamo još 6 mjeseci nakon 1.1. da ne bi nakon uvođenja da se opet ne bi to desilo, a onda 6 mjeseci poslije toga više nema dvojnog iskazivanja cijena. Je li to zakon uvjetovao da nema zaokruživanja, barem za sada? Tako je. Jer doista se o tome jako pričalo da će sad biti ovako. Tako je. Što se tiče tog zaokruživanja, znači jasno u zakonu o uvođenju eura, znači to je cijeli zakon donesen, stoji taj tečaj, koliki se mora i način kako se zaokružuje. Znači on se zaokružuje na dvije decimale. Ako je proizvod manje vrijednosti, znači ono nekoliko lipa, pa sad ako mi to preračunamo u euro, to će biti manje od 3 decimale, znači u euru. Zna se kako se zaokružuje, točno je propisano zakonom. Ili ako je velike vrijednosti, pa se zaokružuje, znači može se zaokruživati na 3 decimale, ako je tako male vrijednosti, u pravilu na 2 decimale se zaokružuje. To primjenom matematičkog pravila, znači ako je treća decimala 5 i više, onda se zaokružuje na eurocent više, a ako je 4 ili manje, onda se zaokružuje na eurocent manje. I to je jasno propisano zakonom, upravo to zaokruživanje. Tako da ne bi smjelo biti nedoumica. Dobro, a što je s poduzetnicima? Pa ja bih se još prije vratio na građane, u stvari, ono što se desi, čisto da opišemo taj postupak, što će se dešavati. Znači, tamo do 1.1. biti ništa, lagano ćemo se prilagođavati tome odnosu pariteta kune i euro. I onda kad se, znači 1.1. nakon nove godine, točno u ponoć, znači kad dođete na neko prodajno mjesto, vi ćete i dalje moći plaćati s kunama. I to idućih 14 dana, tamo do ponoći 14. siječnja 2023. Mm-hmm. Od 15. ujutro više ne. Znači, a tvrtka, taj znači, prodano mjesto gdje ste kupili nešto, će vam morati biti u obvezi vraćati eure. Uh-huh. Što znači da te tvrtke sve se moraju pripremiti i imati određene iznose gotovine eura kako bi ih mogle vraćati nakon ponoći 1.1. Uh-huh. Znači građani će dalje moći doći u trgovinu, kupiti sa kunama, a uzvrat znači, će dobiti u eurima. Ili će moći platiti u eurima ako već imaju, ako su ih promijenili, i onda će dobiti eure natrag. Što se tiče računa njihovih, tekući, žiro i svi ostali, depozita, štednje i svega ostalog, to će automatski biti konvertirano, znači s tim 1.1. imat ćete iskazane
u eurima. Druga stvar, da bi još bilo jednostavnije, znači stanje računa, obavijesti i sve ostalo što dolazi iz banke i drugih institucija, već od 5. rujna će biti prikazano i u eurima. Tako da ćemo mi već vidjeti koliki je taj eurski iznos i onda vas prvim se samo obriše kuna i euro dalje ostaje. Znači na računima, na plaćama, na platnim listama i na svemu ostalom od 5. rujna će biti iskazano dvojno. Znači samo će se obrisati kuna i drugi dan imate dobro, ja ću vas naravno pitati sad ono pitanje svih pitanja, što je s novcima u čarapi, s obzirom da je onaj novac koji je na banci bit će samo prebačen u euro, a što je s onim novcima koje imamo doma, hoće li biti sad neka pojačana potrošnja da se što prije to potroši ili je to već i krenulo unazad? Pa možda je to već i krenulo, sad svako raspolaže sa svojim sredstvima kako to želi, to sad te možemo predvidjeti. Međutim, najbolji način bi bilo da osobe, ako imaju sredstava novca kod kuće, da ga odnesu u banku i polože na račun. Mogu ga položiti 31.12. i drugi dan ga podići, znači taj protuvrijednost u eurima, bez ikakve naknade. Uh-huh. Jer moramo spomenuti, znači to će biti bez naknade. Isto tako, banke će biti u obvezi konvertirati eure u kune, znači ako vi donesete, ne znam, 10.1. eure u banku i kažete promijenite mi, oni su vam dužni promijeniti. Međutim, i to bez naknade, međutim, samo za iznose do 100 fizičkih novčanica. Uh-huh. Ako je donesete više, sad donesete punu vrećicu novaca, onda će vam banka moći naplatiti određenu naknadu za tu konverziju. Što uh-huh. znači da bilo dobro da se građani, znači ako imaju u slučaju, ako imaju povećanu količinu novca, da ga uplaćuju, stave ga na račune i onda, znači nakon 1.1. mogu podići eure bez ikakve naknade. Jel kažem, ako se donese to u vrećici, puno apoena, više od 100 komada pojedinačnih, onda će im banka moći naplatiti naknadu. Ako je zakasne, ako ne promijene nakon tog 15. siječnja, znači još uvijek će se moći mijenjati, znači banke će još neko vrijeme mijenjati, godinu dana, znači cijelu godinu će banka mijenjati novčanice. Nakon toga, nakon proteka godinu dana, onda ćete moći zamijeniti u Hrvatskoj narodnoj banci i to trajno. Znači uh-huh. za 20 godina ako nađete negdje slučajno novčanice kuna, moći ćete ih promijeniti znači, u Hrvatskoj narodnoj banci i zamijeniti za euro. Tako da, odlično, to se znalo događati s tako dinarima, da su ljudi nalazili ne znam nakon koliko godina i uvijek to me zanimalo što se zapravo moglo upravo s tim to, može se znači trajno, tako stoji u zakonu, da će se Hrvatska narodna banka će trajno mijenjati. Da li će biti neki drugi tečaj? Prema ovom zakonu sad ne. Da li će uzimati naknadu nekakvu? Prema sadašnjem zakonu ne. E sad, za 20 godina možda će vam reći da će naplatiti nekakvu naknadu. Sad ovako kad vas slušam, na pamet mi padaju te silne kune koje će se zapravo uništiti, koje u nepovrat zapravo odlaze u nekakvu povijest. I ukoliko se i nešto promijeni u našoj budućnosti, ko zna koju ćemo valutu imati, to je nešto o čemu još ne možemo razgovarati. Vratimo se našoj temi. Dakle, evo, sigurna sam da su se građani dosta informirali, ali o tome, evo, nikad dosta priče još dok se ne dogodi taj prvi. Inače, inflacija nam je ogromna, 12% u 28 zadnjih godina nismo imali takvu inflaciju. Zašto se to, profesore, dogodilo? E sad, utjecaj inflacije, da, imali smo, znači sad evo za lipanj je zabilježena najveća stopa, znači preko 12%, u svibnju je bila preko 10%, u travnju 9,4%, što je onako, vidi se i trend rasta. To je inflacija, znači je velika inflacija, ona je uzrokovana iz nekoliko različitih faktora, različitih čimbenika. Prije svega, znači, svi se sjećamo krize gospodarske tamo 2008. godine. Hrvatska je u recesiju ušla 2009. bila 6 godina u recesiji. Da bi znači, potaknulo rast gospodarstva i Europska središnja banka, a i američki Fed su upumpavale veću količinu novca u opticaj, znači da bi potaknule inflaciju i potaknulo određeni gospodarski rast. Jel moramo svi biti svjesni da je za stabilan gospodarski rast potrebna određena inflacija. Ali ta inflacija je 1%, 1,5%, 0,5%, ovisno sad, znači oko tih razina. Naravno da preko 10% nije dobro.
i željelo se potaknuti znači, lagana inflacija i da bi time pojačali gospodarske aktivnosti. To su radili neprekidno, pa se svi sjećamo znači, do prije nekog vremena, znači ta europska referentna kamatna stopa Euribor je bio čak i negativan. Znači, Euribor, evo, da pojasnimo, znači to je referentna međubankarska kamatna stopa gdje jedna banka posuđuje drugoj, znači za taj određeni, po određenoj stopi. On je bio čak negativan. Pa kad vi posudite iz Europske središnje banke određenu količinu novca, morate ga vratiti, ali manje nego što ste posudili. Pa ko ne bi sad uzeo, ne znam, 100.000 eura i onda morao vratiti ovoga manje nego što je posudio. Naravno da su banke željne kreditiranja i na taj način stavljaju novac u gospodarstvo, potiču gospodarski rast i to je trajalo neko vrijeme i sad se desilo neravnoteža, znači velika količina novca u optjecaju, manjak na strani ponude i naravno cijena novca je pala, što znači da inflacija raste. Imali smo pandemiju prije, znači sad evo 2-3 godine, u tom periodu gospodarske aktivnosti su zamrle, utihnulo se, znači ništa nije radilo, ljudi nisu trošili, nisu išli na godišnje odmore i sve ostalo. Akumulirali su određenu količinu novca. Središnje banke opet da potiču gospodarski rast nastavile su sa emisijom novca. I sad vam se desilo, znači prošla godina, ova godina, ljudi imaju novca, novac je jeftin, novac je dostupan i potrošnja je povećala, a znači ako je novac jeftin, dostupan, cijena njegova pada, jel tako, on manje vrijedi. Bez obzira na to, dakle, znanstvenici i ljudi koji se bave financijama to znali su da će se to dogoditi, naravno, usprkos tome, dakle, radilo se na tome tako da... Znači, trend je trebao biti, niko nije mogao predvidjeti pandemiju. Mm-hmm. Trend je trebao biti, u jednom trenutku ćemo to, kad inflacija malo krene jače, onda će se to zaustaviti. Međutim, pandemija je iznenadila, to je prva stvar. I druga stvar, ono što nam se desilo početkom godine je, što je još dodatno pojačalo pritisak na rast cijena, a to je rat u Ukrajini. Znači, pritisak sa te strane, znači o neizvjesnost oko energenata, prije svega tu se radi o nafti i o plinu, koji je vrlo značajan znači, za cijelo gospodarstvo, koji je energenat za onaj pokretat svega, prijevoza, industrije i svega ostalog. I znači, Rusija je, eto, odnosno Europa je nametnula sankcije Rusiji, rekla nećemo uvoziti više plin, nećemo uvoziti više rusku naftu da bi spriječili financiranje, međutim odakle ćete uvoziti, ali drugih izvora nema. Znači Europa je bila naslonjena jako na Rusiju, još uvijek je. E sad, šta će se s tim desiti? I na taj način, znači, porast je cijena plina. Plin je jako porastao. Očekuje se, ako se nastavi ovo, da će porasti još više. I onda imamo problem. Znači, imate, ne znam, od najjednostavnijih troškova prijevoza. Znači, trošak prijevoza vam odmah podiže cijenu proizvoda. Imate trošak, znači, energenata, proizvodnje, idemo reći, umjetnog gnojiva, koje je poraslo jako, znači, zadnjih godinu dana, čak do 300%. Znači, da bi se proizvalo umjetno gnojivo, vam je plin glavni energent. Dobro, mogu li umjetno onda financijski stručnjaci predvidjeti dokle će tome ići tako? Nismo očekivali na onu inflaciju od 12%, ali ako sam dobro shvatila, može to još rasti u dogledno vrijeme? Moguće je, da. Pogotovo ako se nastavi, evo, ja bih rekao, prije svega ovaj rat. Na to ne možemo utjecati. I to je sad igra iscrpljivanja. Znači, ko će prije odustati? Evo, jedan britanski novinar je to usporedio da Europa i Putin kao oni automobile jure jedan prema drugome i sad znaju ako će, da će se desiti sudar, jel tako? I sad je pitanje kukavice ko će prvi odustati i skrenuti. Znači tako je to slikovito opisao i upravo to se dešava. A što vi onda predlažete građanima koji evo rade za neku normalnu prosječnu plaću u Hrvatskoj? Kako da se ponašamo? Štediti treba? Treba li otići na more ili ipak ovoga puta malo preskočiti? Najavljuje se dramatičan 9. mjesec, rujan, dolazi euro, inflacija možda raste ili što? Što bi bilo sad najbolje? E sad, što bi bilo najbolje? Ako imate novac, držite gotovinu, njegova vrijednost pada. Vidimo, znači, po stopi od 10% svaki mjesec, što je strašno. Znači, ako imate novac, on će vam vrijediti 10% manje idući mjesec. Možete kupiti manje proizvode i usluga. Ako ulažete u financijsku imovinu, opet će gubi na vrijednosti. Ono što predlažu nekakvi, ja neću ovo sad reći kao savjet nekakav, suzdržat ću se od toga, ono što, eto, prema
stručnjacima eminentnima u tom području je u principu ulaganje u realnu imovinu. Što vam preostaje? Znači, ako kupite nešto realno opipljivo, znači cijena će toga porasti i to će vam sačuvati vrijednost. Tako? To je nekako najbliže. Čak i, evo vidimo, burzovni indeksi padaju, pogotovo na svjetskim razinama, međutim u Hrvatskoj to još uvijek nije toliko izraženo, prije svega zašto je mali obim trgovine, ali recimo ulaganje u nekakve dionice, ali realne, one koje proizvode nešto realno i opipljivo, bi bio možda nekakav najbolji savjet. Ili u konačnici potrošiti, pa kupiti nekakve stvari koje će vam zadržati nekakvu vrijednost. Ulaganje u zemljište je uvijek isplativo, ne znam, možda ulaganje u zlato. Rast cijene zlato je bilo uvijek utočište nekakve sigurnosti jako dugo godina. Znači, to su nekakve stvari. Pametan savjet, nekako koristan, ne. Mislim, vi ako kupite sad, ne znam, zlatnu polugu, a onda dođe 12. mjesec, a vi nemate platiti za grijanje, znači ne možemo reći baš da je zlatna to pametno ulaganje. Zlatna poluga čuje se za crne dane, da, samo pitanje je znamo li prepoznati da su se baš upravo sad dogodili ti crni dani. Mogu biti još i crni. Da, uvijek treba računati na ono najgore, da. Ali zanimljivo je znati zapravo da ta financijska pismenost nije nešto što je Hrvatima uobičajeno da se time bave, nekako sve se događa pored nas, ali bilo bi dobro možda malo i češće porazgovarati o toj temi. Pa svakako da. Trebali bi educirati. Mi smo znali provoditi određena istraživanja tu na veleučilištu u vezi financijske pismenosti, a i provode se na nacionalnoj razini, tako da možemo reći da nije baš na izrazito zavidno visokoj razini je ta financijska pismenost. Možda evo i to jedan od predmeta u osnovnim već školama, pa već kako i u bi djeca osnovnim znala školama, vrijednost da. Novca na koji način da, zapravo. Svakako. Da. Dobro, još smo ostali zapravo dužni odgovoriti na pitanje što će se poduzetnicima promijeniti. Nemamo baš previše vremena, ali evo ukratko. Pa evo ovako, što se tiče poduzetnika, ono što mogu očekivati, što ne mogu očekivati, da će sad naši proizvodi odmah biti konkurentniji s time što mi budemo uveli euro. Znači, imamo druge probleme u hrvatskom poduzetništvu koji, ne znam, smanjuju konkurentnost naših proizvoda od našeg pravosuđa, državne uprave, sve ostalo što je čini naše gospodarstvo nekonkurentnim. Znači, neće odmah početi potražnja povećana za našim proizvodima. To je jedna stvar. A ono što možemo očekivati je trošak konverzije. Znači, pogotovo uvoznika ili izvoznika. Znači, ako ste izvoznik, znači, taj trošak konverzije nije zanemariv. Evo, prema istraživanju koje smo radili, taj trošak konverzije vam iznosi čak do 7% ukupnog prihoda određenog poduzetnika. Ne ukupnog prihoda, već neto dobiti određenog poduzetnika. U prihodu je to manje, ne? Do 1% maksimalno smo na nekim tvrtkama izanalizirali da taj trošak iznosi. To nije zanemarivo. 7% neto dobiti, ako vama sad to neko makne, ako se bavite izvozom, tih 7% ćete moći povećati plaće, moći biti učinkovitiji ili nešto drugo. Zasigurno ćemo postati zanimljiviji investitorima. Znači, evo vidjeli smo već prvu posljedicu, podizanje kreditnog rejtinga. Znači, sve rejting agencije su podigle kreditni rejting. Znači, mi moramo biti svjesni da je naš rejting veći nego što je trenutno Italiji, Grčkoj, Portugalu i nekim drugim zemljama za koje mislimo da su bolje. Na hrvatski kreditni rejting je trenutno bolji nego što je u tim zemljama. To je već nekakav signal da se isplati ulagati u našu zemlju. Smanjenje dugoročnih kamatnih stopa također će imati utjecaj na to. Hrvatsko gospodarstvo je 70% svojeg izvoza, 64% svoje trgovine obavlja sa Europskom unijom. Znači, prema istraživanjima, zemlje koje imaju istu valutu, zajedničku valutu, trguju do 3 puta više nego zemlje koje imaju različite valute. Znači, možemo očekivati zasigurno značajan porast gospodarskih aktivnosti. Turizam, turisti koji dolaze iz inozemstva, ako on donese 100 eura, do sad ga je negdje zamijenio za čak po nekim našim turističkim mjestima i za 6 kuna, 6,5 kuna, sada će tih 100 eura potrošiti u cijelosti, znači u hotelu, u restoranu ili gdje god. Neće ostati ta mjenjačka provizija. Smanjenje premija rizika na osiguranja također je jedan od značajnih smanjenja troškova za naše poduzetnike. Tako da sigurno u dugoročnom roku, čak i ja bih rekao 2 godine, sve troškove koje budu sad trebali imati za prilagodbu,
a bit će ih. Predviđa se da je trošak prilagodbe financijskog sektora nekakve 2 milijarde kuna. Znači, prilagodbe za gospodarstvenike je jednostavno to nemoguće izračunati, koliko košta prilagodba računovodstva i svega ostalog, što moraju napraviti, a moraju. Ali za očekivati je da mi, znači, u 2 godine maksimalno će se sav trošak taj anulirati i da će dugoročno benefiti biti vrlo značajni za poduzetnike, a i u stvari za hrvatske građane. Tako da, eto. Evo, dakle, optimistično smo završili, ne treba se plašiti. Dakle, kao što je jedan jako interesantan profesor na vašem veleučilištu rekao, i onako sve što u životu vrijedi ne možemo kupiti novcem. Tako je. Pa ćemo zaključiti, dakle, ovim pozitivnim rečenicama i onako pozitivnu priču. Hvala što ste mi došli. Evo, hvala vama na pozivu. Tema koju ćemo sada obraditi je obrazovanje. Ja sam sigurna da sad svi nekako lakše dišu, jer evo, svi koji su željeli upisati srednju školu znaju jesu li upisani ili nisu, i nekako se od srca nadam da je svako dijete zapravo upisalo točno onu školu koju je htjelo i da će se na kraju krajeva i baviti tim poslom jednoga dana kad postanu odrasli ljudi. Ono pitanje svih pitanja, što želim biti kad odrastem, a onda i kad imate 48 još uvijek niste sigurni je li posao koji radite upravo taj posao. Sa mnom je čovjek koji je na čelu gimnazije koja ima izvrsne rezultate i na nivou cijele Hrvatske. Naravno, radi se o gimnaziji Petra Preradovića Virovitica, to je gospodin Kristijan Gostimir. Dobar dan, dobrodošli. Hvala na pozivu. Evo, prije svega čestitke na tome kako djecu zapravo puštate iz gimnazije. Gimnazije prošle godine u samom vrhu, odnosno među 30 najboljih ili tako. Evo, recite nam sve o tim uspjesima. Kakvi su zapravo bili vaši gimnazijalci lani? Pa je, evo, jako sam ponosan što mogu predstavljati gimnaziju Petra Preradovića Virovitica. Prošle školske godine smo iznimne rezultate ostvarili na državnoj maturi i ušli smo među 30, odnosno, da budemo malo precizni, među 20 najboljih gimnazija u Republici Hrvatskoj. Taj podatak je još važniji zato što smo po rezultatima državne mature na obaveznim predmetima, znači iz hrvatskog, prvi strani jezik i matematike, bili najbolja gimnazija u Slavoniji. I mogu se pohvaliti još i da smo bili malo šire, znači i Koprivničke gimnazije su iza nas, Bjelovarska iza nas. Taj podatak je izuzetno važan, izuzetno velik, to je veliki kompliment našem radu, našoj gimnaziji, da smo, evo, prepoznati kao najbolja gimnazija na širem području istočne Hrvatske. Tim više što dobro poznajemo rad gimnazija u Osijeku, u Slavonskom Brodu, u Bjelovaru, u Koprivnici. Znamo koliko su kvalitetni, koliko marljivo rade i da smo ih te školske godine uspjeli preteknuti. I ono što je najvažnije, te sve gimnazije su veće od naše gimnazije. Znači, svaka ta gimnazija ima više učenika, ima više maturanata nego što imamo mi. I ono što posebno veseli, znatan dio gimnazija u tim gradovima su specijalizirane gimnazije. Znači, imate sportsku gimnaziju, umjetničku gimnaziju, prirodoslovno-matematičku gimnaziju, dok mi u našoj gimnaziji imamo 3 smjera. I unatoč tome smo, evo, ostvarili ovaj iznimni rezultat koji se ne događa baš svake godine. Evo, kad smo kod ta 3 smjera, koji su to smjerovi? 2 razreda opće gimnazije, 1 razredno odjeljenje jezične i 1 razredno odjeljenje prirodoslovno matematičke gimnazije. Koja je razlika između te 3 onda gimnazije? Dakle, koji ima nekakve specifične predmete u odnosu na ovu drugu, dakle, klasične od... Pa, razlike su u predmetima i razlike su u dubini izučavanja samih predmeta. Znači, vi imate u prirodoslovno-matematičkoj gimnaziji, na primjer, 6 sati matematike tjedno, u 3. razredu u jezičnoj 3 sata tjedno matematike. Znači, nije naglasak na matematici, nego je naglasak na jezicima. S druge strane, imate daleko više sati jezika u jezičnoj gimnaziji, a manje u prirodoslovno-matematičkoj gimnaziji. Ista stvar je i sa općom gimnazijom, i onda se učenici mogu na neki način već u prvom srednjem orijentirati u kojem smjeru bi željeli studirati. Ako upišete prirodoslovno matematičku gimnaziju, naglasak je dakako na STEM području, na fizici, na informatici, na matematici, kemiji, i nekako bi logično bilo da upisuju i matematičke fakultete. Jezična gimnazija opet ima naglasak na jezike, opća opet je u jednom općem segmentu, ali imamo i tu mogućnost, a to je da je gimnazija škola
škola otvorene arhitekture. To znači da učenici koji imaju poseban interes za neko područje podučavanja, a nemaju u svojoj redovnoj nastavi, mi možemo kao škola organizirati fakultativnu nastavu, imamo toga jako dosta. Pa recimo učenici koji idu na prirodoslovnu matematičku gimnaziju, možda im nedostaje malo umjetnosti, mogu se upisati u likovni atelje, likovnu umjetnost, ili obratno recimo iz jezične gimnazije, možda žele malo na matematičko područje, na fiziku, na astronomiju, možda ako recimo žele studirati medicinu ili nešto gdje ipak ima matematike, a iz jezične su gimnazije, mogu se na fakultativnoj to ispraviti. Ne mora se prebaciti u drugi razredni odjel, nego eto može krenuti na fakultativnu. I evo još jedna isto vrlo zanimljivost što se tiče te fakultativne nastave. Upravo su učenici prirodoslovno-matematičke gimnazije prošle školske godine iz likovne umjetnosti, koji nemaju u redovnom programu, osvojili prvo i deveto mjesto na državnom natjecanju iz likovne To je ono kad te vodi ljubav. Kad te vodi ljubav, i dobili smo zaista osobnu čestitku od više savjetnice za likovnu umjetnost, gdje nas je pohvalila i rekla da se ne sjeća u 30 godina karijere da je iz jedne škole bilo pozvano na državnu razinu dva rada. Oba dva rada su bila iz naše škole i oba dva rada su iz prirodoslovne matematičke gimnazije. To me posebno veseli. Odlično. Evo, kad bi ljudi se sad malo informirali o vašoj gimnaziji, moramo reći dala je velike ljude, ali ja bih rekla generalno kogod želi upisati gimnaziju, čovjek, odnosno dijete, koje voli znanje, koje voli učiti, koje jednog dana evo, želi biti čovjek koji može apsolutno svemu debatirati, imati svoj stav, imati svoje mišljenje, i sigurna sam da je onda s takvom djecom zapravo lijepo i raditi. Jesu li sad već rezultati ovogodišnje mature ovako ugledali svjetlo dana, da vas i to mogu pitati? Je, možete. Evo jučer bili konačni rezultati nakon žalbenog roka. Nemamo rekordera, a pod pojmom rekorder smatramo učenika koji su 100% riješili ispite državne mature, ali imamo učenike koji su ušli među prvih 20 po riješenosti, što je izuzetan rezultat. Tim više kad uzmemo da je više od 28.000 maturanata pristupilo državnoj maturi, to je zaista rezultat vrijedan čestitanju, ali ono što je jako važno, nije cilj zaista ostvariti rekorde na državnoj maturi, nego je cilj zaista da oni upišu fakultete, ono prvi svoj izbor koji su željeli upisati, a po sadašnjim podacima velika većina naših učenika je upisala upravo onaj fakultet, znači prvi izbor koji su si stavili za cilj. Evo, ja moram reći, kad krene kraj školske godine i onda ja osobno, gledajući sve medije, matura, stres, matura, nekako mi se čini da dosta pričamo o toj maturi, o tome koliko je djece prošlo, koliko nije, kakvi su rezultati. Je li to možda neko dodatno breme djeci ili je to tako bilo uvijek? Možda ovako ja sad to malo više pratim pa mi se čini. Pripremate li zapravo svoje učenike već od početka, dakle, za taj jedan glavni test o kojem ćemo kasnije puno razglabati i pričati? Da. Državna matura je važna stvar i zaista svaka srednja škola, naročito gimnazije koje su praktički fokusirane na državnu maturu, moraju tu državnu maturu izuzetno dobro pripremiti i odraditi, jer je polaganje obaveznih predmeta državne mature obaveza gimnazije. Znači, vi niste završili gimnaziju ako niste položili državnu maturu. Znači, svaki gimnazijalac mora izaći na državnu maturu, dok za druge srednje škole to nije obaveza. I zbog toga smo vrlo ozbiljni što se tiče pripreme državne mature i mislim da radimo jako dobro. Potičem svoje djelatnike da svake godine odlaze u Nacionalni centar za vanjsko vrednovanje obrazovanja i da sudjeluju u ispravljanju ispita državne mature, da vide, znači, kriterije, vide vrstu pitanja, način na koji se rade državne mature i da to znanje dakako implementiraju u svoju redovnu nastavu. Među njima također potičemo da odu i pisati pitanja za državne mature. Nekoliko naših kolega, naših profesora, zaista nije možda svake godine, ali u periodičnom razdoblju odlaze pisati pitanja za državnu maturu. Dakako da sva ta iskustva prenosimo u redovnu nastavu od prvog razreda i konstantno pripremamo i prvi, i drugi, i treći, naročito u četvrtom razredu za državnu maturu. Znači, od vrsta pitanja, od dubine gradiva, od načina ocjenjivanja kriterija, jer smo u tome već imamo iskustva.
i učenici to zaista prihvaćaju. Poslije, kada 25. svibnja obično završi nastava za maturante, to razdoblje do prvog roka državne mature iskoristimo za dodatne pripreme za državnu maturu iz obaveznih predmeta. Znači, imamo organizirano iz matematike, hrvatskog, engleskog i rezultati ne izostaju. To je ono što sam zapravo htjela pitati. Mnogi će roditelji reći da im dijete ne bi položilo maturu, da nisu uzimali neke dodatne sata, instrukcije iz, evo, baš ovih predmeta koje ste spomenuli. Evo, u vašoj gimnaziji zapravo potpuno besplatno uz profesore koji su bili i do tada predavači. Zašto je tome tako? Što prethodi tome? Neredovito učenje učenika ili doista neke manjkavosti vezane uz samo gradivo koje će se tražiti na maturi? Pa to je kompleksno pitanje. Znači, kompleksan je onda i odgovor. Znači, zašto neki učenici nisu uspješni, dovoljno uspješni ili koliko bi željeli biti uspješni u možda u gimnazijskim programima. Rezultati su, znači, dobri na državnoj maturi. Put do tih rezultata nekim učenicima je možda lakši, nekim učenicima možda nije. Neki učenici možda imaju državnu maturu zato što moraju, recimo, evo, imamo dosta učenika glazbenjaka koji bi upisali muzičku akademiju, a moraju na državnoj maturi polagati matematiku. I onda im je taj matematika možda, kažem, možda teret ili možda im je otegotno i onda traže dodatno, možda kroz dopunski rad ili čak na instrukcije. Ali u globalu sa rezultatima i rezultatima ove školske godine, prošla koja je bila rekordna, znači na razini škole, pretprošle godine smo imali rekordnu učenicu, čak iz tri testa državne mature riješila 100%. Mislim da ta državna matura nije lagana, ali da je teška i neostvariva, nije. Znači, svi je mogu položiti, ako se marljivo uči, ako se kontinuirano uči, ako se radi. Ne treba to jako puno dnevnog učenja, ali ako se radi kontinuirano, ako se radi redovito, državna matura nije teška. Ja vas neću pitati o poplavi petica, ali ću vas pitati o tome koliko su zapravo ocjene važne i pokazatelj toga ako je dijete imalo tijekom 4 godine polaska gimnazije, pohađanje gimnazije, zapravo 5 iz nekog predmeta, a dogodi se da zašteka na maturi, imali takvih situacija, dakle da evo baš podbace pokazujući ono znanje, a do sad su ocjenama pokazivali nešto sasvim drugo. Pa ne. Ne u tolikoj mjeri da bi to bio neki podatak koji bi mogli razgovarati. Znači, učenici koji imaju odličan iz nekog predmeta, izaberu ispit iz državne mature, ne mora biti obavezan, može biti izborni, načelno potvrde tu ocjenu ili su oko nje, neki čak i poprave ocjene. Dosta je gimnazija stroga, moram priznati, što se tiče ocjenjivanja. I na državnoj maturi su više manje podaci istoznačni. Znači, nisu velike razlike. Nije sada da se dogodi da učenik ima 5 iz nekog predmeta i onda padne, recimo, državnu maturu. To bi zaista bilo onda za analizu, da vidimo. I zaista mi svake godine analiziramo rezultate državne mature po predmetima po kojima su učenici izlazili i vršimo korekcije. Znači, nema toliko velikih da bi to sad bilo zaista nešto problematično. Takvih situacija trenutno nemamo. Znači, ali dakako da može se dogoditi da dijete nije pripremljeno ili da je možda kolega bio preblago u ocjenjivanju, ali za sada takav omjer, znači da ima 5 zaključeno i da pada državnu maturu, nismo imali. Ja ću se malo vratiti na tu poplavu osnovnoškolskih petica. Dogodi li se situacija da dijete koje je bio doista odlikaš u osnovnoj školi dođe u vašu gimnaziju i onda shvate da zapravo, doista ja ću to reći onim pravim narodnim izrazom, treba grijati stolicu. Gimnazija nije šala i treba redovito učiti i to silno znanje koje treba biti u tim malim glavicama ne može doći onako ni od kuda, nego doista treba to. A je, događa se u biti u gimnazijama nije najteži razred završni. Nego prvi. I to znamo i spremni smo na to i imamo i način, znači imamo i prilagodbu, jedno vrijeme prilagodbe, stručna služba dolazi u te razrede, ja se predstavljamo, znači nastojimo učenike koji su još uvijek relativno mali, oni su 14 godina, mahom 14-15 godina, dolaze u jednu novu sredinu i načelno taj prijelaz
iz osmog u prvi srednji u obrazovnom smislu njima najteži. Uh-huh. Prijelaz maturantski u prva godina fakulteta ni približno nije toliko težak koliko, i stresan koliko učenicima kad dolaze iz osnovne škole u srednju, naročito u gimnaziju. U čemu je razlika? Oni su odlični učenici, u to ne treba sumnjati. Da li se možda malo priboje, jednostavno imamo daleko više predmeta, znači 16 predmeta uopće imamo godišnje, plus fakultativno to narasti do 17-18 predmeta na tjedan. Uh-huh. Na tjedan. S tim da vi imate 4 sata hrvatskog, imate 4 sata matematike, imate 2 sata povijesti. Sad probajte zamisliti 17 ili 16 predmeta, 17 u tjedan. To je puno, ali gimnazija zato je takva. Uh-huh. Znači namjerno je takva. I ne treba je mijenjati. Znači, ona priprema učenike za sve fakultete u Republici Hrvatskoj. I možemo ih upisati. Ali je teška. Uh-huh. Da li učenici možda precijene sebe? Da li misle da je to lako? I samo gradivo koje se radi je puno veće. Znači, više sati se izučava, veća dubina je toga gradiva. Puno više se radi možda i kod kuće. I prvi srednji onda im ispadne zaista težak, pojedinim učenicima, ne svima. I onda se možda tu vidi kao poplava petica, ali u biti drugi, treći razred se oni izjednače, čak možda budu i bolji nego u osnovnoj školi, a na maturi onda upišu fakultete koje žele. A učenici, doduše zaista mali broj, i to načelno nisu odlični učenici koji su došli iz osnovne škole, vide već u prvom polugodištu, možda da nije za njih, i onda odu u druge škole koje možda im se više sviđaju, tako da se to iznivelira na kraju. Kako vi kao stručnjaci gledate i na ovaj dio života kad dijete ima 14-15 godina, na njihovo odrastanje, socijalizaciju, pa pri tome pomišljam i na učenike koji se voze iz okolnih mjesta u Viroviticu. Pretpostavljam da nije isto kad nastaviš školovanje u svom gradu u kojem si do sada išao u osnovnu školu ili obrnuto. Dakle, koliko je ta prilagodba zapravo onda vezana uz ocjene koje djeca pokazuju u baš evo prvom srednje kad smo ga spomenuli? Pa, dakako da je otegotno. Gimnazija je zaista prava županijska škola. Znači, nama je 45% učenika putnici. Druge srednje škole imaju čak i veći postotak. Evo sada ne bi uzemo, mislim da čak tehnička škola ima i veći postotak nego gimnazija. Dakako da to njima nije olakotno, dakako da učenici putnici gube, jednostavno vrijeme gube. Jednostavno, da, izgube vrijeme to za put. Nezgodno im je, možda ne mogu sudjelovati u nekim fakultativnim nastavama koje se odvijaju poslije redovne nastave, ali mislim da s vremenom to nije toliki teret da bi oni zaostajali. Pa evo, daću baš primjer. Prošle školske godine najučenik županije bio iz naše gimnazije. On je išao u osnovnu školu Pitomača. Evo, uh-huh. On je bio učenik putnik iz starogradačkog Marofaje. Znači, to je dosta daleko i eto, bio je zaista odličan učenik, najučenik županije u velikoj konkurenciji drugih učenika iz škola. Da, da ova teta voditeljica bude dobra, tu su neke prve ljubavi, tu su ti dijelovi života kad razmišljamo o svemu, samo ne o školu, pa ono, ovo znanje silno koje stalno naglašavam, doista, evo, treba ostati, kako se to kaže, hladne glave. Pa je, ali to je dio odrasta, to je dio života i normalno da svaki učenik, čak i učenik koji prolazi možda iz 5.0 i u gimnaziji, imamo isto i takvih učenika, imaju pravo dobiti možda i lošiju ocjenu, možda nekad jedan, zaljubit se i tako, pobjeći možda nekad s nastave. Nije to smak svijeta, normalno da je to dio odrastanja, da je to dio života. Kako odrastaju u gimnaziji, sve su više vezani uz gimnaziju, shvaćaju prednosti možda gimnazijskog obrazovanja i onda dolazi test zrelosti, ali to je državna matura. U biti nama u gimnaziji je zaista najvažnija državna matura. Rezultate nakon toga gdje ćete vi iskoristiti, u koji fakultet, to već prelazi onda izvan okvira gimnazije. Ali fakultete koje upisuju su zaista jedna široka lepeza od možda građevine s jedne strane, s druge strane hrvatskog jezika, od možda umjetnosti, povijesti umjetnosti do elektrotehnike, brodogradnje, hrvatskog jezika, povijesti, prava, ekonomije. Znači bilo koji fakultet, bilo koji smjer, mi imamo naših učenika tamo. Znači spremni smo za sve fakultete u Hrvatskoj. Ali nam je zato program velik, program je bogat.
Profesori su tu educirani, moram svakako zahvaliti prvenstveno učenicima na njihovom trudu, na njihovom radu, podršci roditelja koja je velika, razumijevanje roditelja, naročito u vrijeme COVID-a koje smo imali, zaista su bili suradljivi u vijeću roditelja i dakako svoje profesore koji veliki, veliki trud marljivo ulažu u te učenike, ne samo da bi stekli znanja, nego evo da bi ostvarili tako vrhunske rezultate na državnoj maturi. I moram se pohvaliti da skoro polovica nastavničkog kadra su napredovali u zvanju mentora, savjetnika, izvrsnih savjetnika. Znači, zaista, evo, idemo ka što većoj razini znanja, što više možemo ponuditi, da možemo bolje, možemo, ali mislim da i ovaj rezultat najbolje gimnazije u Slavoniji puno govori. Evo još jednom čestitke ravnatelju vama, ali naravno i učenicima i svim onim budućim vašim učenicima. Nisam vas ovdje pozvala kako bih reklamirala da treba upisati gimnaziju, jer vi ste popunjeni već prvi dan. Htjela sam samo zapravo naglasiti koliko su dobra djeca ova koja su izašla iz gimnazije i to su naravno ljudi kojima ćemo se ponositi, jer evo, složit ćemo se zajedno da stvarate dobre ljude, čovjek ostati i postati. To je jako, jako velika zadaća i breme svakog vašeg profesora, pa tako i ravnatelja svake škole, naravno i vas. Hvala vam puno što ste mi došli. Hvala na pozivu. Moramo zaključiti zabavne i poučne teme u današnjoj emisiji Lokalno, pa onda nakon svega bilo bi dobro se malo zabaviti. Već pogađate, pogotovo ako ste naši stalni gledatelji, slijedi rubrika Zabavno. Po gravilu bijelim brezdama
I tako smo, eto, malo pomalo došli do kraja još jedne emisije Lokalno. Hvala što ste i ovoga puta bili uz nas. Ostanite i dalje uz program Plave televizije. Doviđenja.